Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Na današnjem satu učit ćete o sklonidbi pridjeva. Što ćete danas naučiti? Ponovit ćete kako prepoznati pridjev u rečenici. Naučit ćete kako odrediti padež, rod i broj pridjevu u rečenici. Naučit ćete kako pravilno rabiti pridjeve u rečenici, te kako razlikovati pridjev od priloga. Sklonidbom pridjeva vodit će nas mačić kojeg možete vidjeti na ovom slikokazu. Pa krenimo. Promotrite pozorno ovu fotografiju maloga mačića. Opišite u 2 rečenice tog mačića. Podcrtajte u svojim rečenicama pridjeve kojima ste ga opisali. Zaustavite video predavanje na ovome dijelu i riješite zadatak. Vjerujem da ste u svojim rečenicama upotrijebili neki od sljedećih pridjeva. Šaren, veseo, malen, nasmijan, radostan. Jer upravo svi ovi pridjevi krase mačića na fotografiji. Kako odrediti padež, rod i broj pridjevu u rečenici? Naučimo. Promotrite sljedeću rečenicu. Marko je ugledao smeđega mačića. Pronađite u ovoj rečenici imenice i pridjev. Imenice su Marko i mačića, a pridjev je smeđega. Mi ćemo se sada osvrnuti na pridjev smeđega i na imenicu mačića. Na koje pitanje odgovara imenica mačića? Marko je ugledao. Koga ili što je Marko ugledao? Koji padež odgovara na pitanje koga ili što? Naravno, odgovara akuzativ. A kojega je roda imenica mačića? Ovaj mačić, dakle, riječ je o muškome rodu jednine. Pa možemo zaključiti da je imenica mačića u akuzativu muškoga roda jednine. O pridjevima ste već naučili da se pridjevi u rečenici pridjevaju imenicama, znači da dolaze uz imenicu i pobliže ju označuju. S obzirom na to da pridjev dolazi uz imenicu i da ju pobliže označuje, pridjev će biti u istom rodu, broju i padežu kao imenica uz koju dolazi. Imenica mačića je u akuzativu muškoga roda jednine, dakle, i pridjev smeđega je u akuzativu muškoga roda jednine. Jer cijeli ovaj izraz smeđega mačića odgovara na pitanje Marko je ugledao. Koga ili što je Marko ugledao? Smeđega mačića. Promotrite sljedeću rečenicu. U Markovu kuću ušetao je smeđi mačić s velikom blatnom mrljom na leđima. Podcrtajmo prvo u ovoj rečenici imenice. Imenice su kuću, mačić, mrljom, leđima. Podcrtajte zatim pridjeve u ovoj rečenici. Pridjevi su Markovu, smeđi, velikom, blatnom. Odredimo sada padež, rod i broj imenicama i pridjevima u ovoj rečenici. Kako ćemo to učiniti? Prvo ćemo odrediti padež, rod i broj imenici. Prva imenica je kuću. U koga ili što se ušetao? U kuću. Padež koji odgovara na pitanje koga i što jest akuzativ. U kojem je rodu i broju imenica kuću? Ova kuća, ženski rod jednine. Dakle, imenica kuću je u akuzativu ženskog roda jednine. U kojemu je onda padežu ovaj posljednji pridjev Markovu? Naravno, u istom je rodu, broju i padežu kao i imenica kuću. Dakle, samo ćemo prepisati iznad pridjeva rod, broj i padež imenice na koju se odnosi taj pridjev. Dakle, Markovu je u akuzativu ženskog roda jednine. Doznajmo zajedno u kojemu je padežu imenica mačić. U Markovu kuću ušetao je
Tko ili što je ušetao? Mačić. Koji padež odgovara na pitanje tko ili što? Odgovara nominativ. U kojem je rodu i broju imenica Mačić? Ovaj Mačić, muški rod jednine. Dakle, imenica Mačić je u nominativu muškom rodu jednine. U kojem je zatim rodu, broju i padežu pridjev smeđi koji se pridjeva imenici Mačić? I on je u nominativu muškog roda jednine. Odredimo zatim rod, broj i padež imenici Mrlja, odnosno Mrljom. U Markovu kuću ušetao je smeđi Mačić s kim, čim. Koji padež odgovara na pitanje s kim ili čim? Odgovara instrumenta. Odredimo rod i broj imenici Mrljom. Ova Mrlja, dakle, riječ je o instrumentalu ženskoga roda jednine. Koliko je pridjeva dodano ovoj imenici Mrljom? Dodana su 2 pridjeva. I pridjev velikom i pridjev blatno. U kojem će rodu, broju i padežu biti ova 2 pridjeva velikom i blatnom? U istome kao i imenica Mrljom. Dakle, velikom je u instrumentalu ženskog roda jednine i blatnom je u instrumentalu ženskoga roda jednine. I na kraju odredimo u kojem je padežu imenica leđima. U Markovu kuću ušetao je smeđi Mačić s velikom blatnom Mrljom na kome, na čemu. Ova je imenica u lokativu. U kojem je rodu i broju ova imenica? Ova leđa, riječ je o množini srednjega roda. Dakle, leđima je u lokativu srednjega roda množine. Pa što možete zaključiti? Kako se određuje padež, rod i broj pridjevima u rečenici? Naravno, pridjev je u istome rodu, broju i padežu kao imenica uz koju dolazi. Zapamtimo, prvo ćemo u rečenici odrediti padež imenici, a zatim ćemo taj padež prepisati pridjevu koji dopunjuje tu imenicu. Slijedi novi zadatak za vas. Sklanjajte pridjev i imenicu Veseli Mačić u jednini i u množini. Prepišite ovu tablicu u svoje bilježnice i riješite zadatak. Zaustavite video predavanje na ovome dijelu. Provjerimo jeste li točno riješili zadatak. To je tko ili što? Veseli Mačić. Nema koga ili čega. Nema veseloga Mačića. Dajem hranu komu ili čemu? Veselomu Mačiću. Vidim koga ili što? Veselog ili veseloga Mačića. Oj, veseli Mačiću. Razgovaram o veselom ili veselome Mačiću. Igram se s veselim Mačićem. Provjerimo kako ovaj pridjev i imenica glase u množini. To su tko što veseli Mačići. Nema koga čega veselih Mačića. Dajem hranu komu ili čemu veselim Mačićima. Vidim koga ili što vesele Mačiće. Oj, veseli Mačići. Razgovaram o veselim Mačićima i igram se s veselim Mačićima. Mogli ste primijetiti da u nekim oblicima pridjevi mogu imati dulje i kraće oblike. U genitivu, dativu i lokativu jednine. Veselog veseloga, veselom veselomu, u akuzativu veselog veseloga ako je riječ o živome i u lokativu veselom veselome. Dulji se oblici preporučuju u pisanome jeziku, pogotovo ako je pridjev u rečenici bez imenice. I upravo ćemo sada naučiti kako odrediti padež pridjevu kad ne dolazi uz imenicu, kada je sam. Promotrimo rečenicu. U vrtu se igraju šarene. Šarene je pridjev.
Kako ćemo odrediti padež ovome pridjevu šarene? Zamislimo uz taj pridjev šarene neku imenicu s kojom se taj pridjev slaže. Primjerice, u vrtu se igraju šarene mačke. U kojemu će padežu biti ta imenica mačke? U vrtu se igraju tko ili što? Nominativ ženskog roda množine. Promotrimo sljedeću rečenicu. S veselim se upoznao. Koji je pridjev u ovoj rečenici? Pridjev je veselim. Zamislite si neku imenicu koja može doći uz ovaj pridjev kako biste lakše odredili u kojem je padežu. S veselim dječakom ili možda u množini s veselim djevojčicama, dječacima. Ako ste se odlučili za imenicu dječakom, postavite si pitanje i prema njemu odredite rod i broj. S kim ili čim? Dakle, pridjev veselim je u instrumentalu muškoga roda jednine. Ako ste napisali da je riječ o množini ili o ženskome rodu, također je i to točan odgovor. Šareno mu je dao klupko vune. Koji je pridjev u ovoj rečenici? Naravno, šarenomu. To je pridjev, sada si zamislite neku imenicu. Primjerice, Mačiću. Kome čemu je dao klupko vune? Šarenomu Mačiću. Dakle, ovaj pridjev šarenomu je u dativu muškoga roda jednine. Zapamtimo, kada pridjev stoji sam u rečenici bez imenice, padež mu određujemo tako da uz pridjev zamislimo imenicu i tada postavimo pitanje na koje ta imenica i pridjev zajedno odgovaraju. Ponovimo kako razlikovati pridjev od prijeloga. Promotrite sljedeću rečenicu. Veselo mače, u dvorištu veselo skače. Koja se riječ dva put pojavljuje u ovoj rečenici? Veselo, veselo. Pripadaju li te dvije riječi istoj vrsti? Provjerimo. Veselo dolazi uz imenicu mače. Dolazi uz imenicu, dakle, pridjeva se imenici i odgovara na pitanje kakvo mače. Koja vrsta riječi odgovara na pitanje kakvo? Naravno, odgovara pridjev. Znači, veselo, kad se odnosi na mače na imenicu, jest po vrsti riječi pridjev. Promotrimo što dopunjuje riječ veselo u drugom dijelu rečenice. Veselo skače. Znači, vidimo da veselo se prilaže glagolu. Na koje pitanje odgovara u ovome slučaju riječ veselo? Kako skače? Koja vrsta riječi odgovara na pitanje kako? Odgovara prilog. Dakle, moramo biti vrlo pažljivi u određivanju i razlikovanju priloga i pridjeva u rečenici. Ako je riječ dodana glagolu i odgovara na pitanje kako, riječ je o prilogu. Ako je riječ dodana imenici i odgovara na pitanje kakvo, riječ je o pridjevu. Slijedi zadatak za vas. U rečenicama podcrtajte pridjeve i imenice. Odredite im padež, rod i broj. Nakon što riješite taj zadatak, samo vrednujte se. Na kraju je pred vama vrednovanje. U tablici su zapisane tvrdnje. Pročitajte svaku tvrdnju i procijenite u kojoj se mjeri ona odnosi na vas. Označite da, djelomice ili ne. Pozdravljam vas do sljedećeg sata hrvatskoga jezika.